Dragi moji planinari i ljubitelji prirode, dobrodošli. Danas novi vrh, novi cilj, vrh broj 80, Gromovača. Visok je 1676 metara i nalazi se u regiji broj 11, Sjeverni Velebit, po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Mi krećemo, sad to je malo kompliciranije, nema tu sad nekih velikih naselja, to je sve dio planine, ali krećemo iz jedne doline pod nazivom Veliki Lubenovac, znači nakon planinarskog doma Alan, idemo do te doline Veliki Lubenovac i tamo negdje ćemo se parkirati i onda idemo na USP. To je sve dio Ličko-senjske županije. Bolje ćete vidjeti na našoj ruti kad sve objasnimo. Očekujemo toplo ljetno vrijeme, iako na tim visinama zna biti prevrtljivo, zna biti hladnije nego smo očekivali, ali ljeto je, nadam se da će nas vrijeme poslužiti. Evo, sad da vidimo gdje smo se to parkirali, taj Veliki Lubenovac, i šta ćemo sve obići. Da vidimo. Ruta, evo ga, vrh broj 80, Gromovača. Doći ćemo ovom cestom tu od Stinice Jablanac, znači od tuda idemo ovdje gore ovom cestom do planinarskog doma kuće Alan, tu nacionalni park Sjeverni Velebit, idemo ovdje dalje, tu skrećemo lijevo, idemo ovim malim putem, tu, ovdje, i tu pokraj Velikog Lubenovca, evo ovdje ćemo se parkirati, tu ćemo parkirati automobil. I onda krećemo u obilazak. Očekivano vrijeme hoda 4 sata i 14 minuta. 11,8 km, 490 metara gore i dolje. Evo. Prva destinacija, prvo odredište kraja Čevkuk i onda Gromovača. I ovdje imamo još Rosijevu kolibu, znači proći ćemo pokraj i vidjet ćemo Rosijevu kolibu. I dosta puta prolazimo Premužićevom stazom, to je poznata staza na Velebitu. Evo, tu idemo preko vrha Crikvena, znači ima nekoliko odredišta. Većinom je alpski put 4,97 km, nešto malo je prirodni put i nešto malo je nedovršen, nešto tako. Kakvi god to put bio. Evo ga. Profil uspona. Na početku se puno penjemo. Evo samo uspon 20, 16, 13. Da, nije prestrmo. Nije prestrmo, ali se evo cijelo vrijeme penjemo. Do kraja Čevog kuka. Onda ide malo spuštanje i onda vidite idemo malo gore, malo dolje. Nema nekih velikih uspona. Skroz do vrha, do Gromovače, evo, i povratak. Znači, što se tiče uspona, pa imamo sve ukupno 500 metara uspona, ali vjerojatno je dobro raspoređen, nije nigdje prestrmo. I imamo 12 km hoda, tako da očekujemo puno hoda, ali ne prestrmi usponi. Uzet ćemo 3-4 litre vode, sigurno treba nam puno vode. Uzet ćemo našu planinarsku dugu majicu, ljeto je, gore sunce jako, znači da se zaštitimo, stavit ćemo dugu majicu planinarsku, bez kratke, bez ičega, duge planinarske hlače. Uzet ćemo i našu kapu koja štiti uha i to onu, kako se to već kaže, ne znam, ona... Kaubojska ili šta, nije kaubojska. Ona koja prekriva i uši i vrat i sve, znači da nas zaštiti od sunca. To ćemo uzeti. I to je to, evo. Očekujemo jedan predivan izlet, trebali bi vidjeti sve najljepše dijelove Velebita. Evo, pa sad da vidimo gdje smo se to parkirali i krećemo, idemo da vidimo obilazak. Evo nas, stigli smo, parkirali smo se, vidite. Ovdje kod Velikog Lubenovca. Znači do ovdje možete automobilom, ali može se i dalje, ali tu tam sad lijevom i idemo gore na uspon.
Tako da ovdje je super mjesto za parkirati se. Evo, imamo i pogled na Veliki Lubenovac, vidite? Evo ga. To je Jedna dolina, pastirski stanovi, Lubenovac. Znači tu su vjerojatno pastiri obitavali i još obitavaju. Evo, sad ćemo pokrenuti navigaciju kao i uvijek. Evo ga. Tako, Gromovača. Nadam se da će se vidjeti. Vidite, gotovo kod točke A smo se parkirali, znači tu dolje malo niže i krećemo. Evo ga. Pa sad, navigaciju smo pokrenuli i idemo sad prema Gromovači, ovim tu putem. Evo ga, krećemo, pa vidimo se kod prve zanimljivosti. Evo ga, iako ćemo sigurno još imati lijepih pogleda, ali ovdje je pogled na Veliki Kozjak. Ovu stijenu desno iznad Lubenovca, znači još nismo zapravo niti krenuli. Tu smo kod automobila. Ali evo još smo jedan predivan pogled vidjeli, pa rekao da vam snimim, da vam pokažem. Evo, tu smo se parkirali kod ovog rudnika. I sad idemo, vidite ovdje su i oznake. Idemo odmah ovdje gore. Evo natpis. Krajačev kuk i staza. Znači tu se kreće. I sad zapravo počinjemo sa usponom. Nadam se da će staza biti dobra. Na početku odmah čini mi se da je velika strmina, a poslije da će biti blaži dijelovi dionice. Evo ga, pa idemo, penjemo se. Evo nas kod neke velike stijene, vidite ovdje ravno gore kroz šumu. I ovaj početni dio, sve idemo ovako kroz šumu, po šumskoj stazi. I ima dosta ovako manjeg kamenja. Oznake su jako dobre. Staza se uglavnom vidi. Znači prolaze ljudi. Vidi se. A negdje ovako s kamenjem malo teže, ali se vidi svugdje. Evo, ovakav je taj početni dio. I iznad nas su te neke stijene, znači neki kukovi. Vidite. Ne znam koliko će se na kameri vidjeti, ovako se vide veliki kamen. Na kameri. Veliko kamenje. Evo, idemo dalje još malo pa ćemo doći do skretanja za Krajačev kuk. Samo ovako idemo, vidjeti stazu. Ispod tih velikih kamena. Pa vidimo se kod sljedeće zanimljivosti. I evo nas na raskrižju. Ravno se ide do Premužićeve staze, 15 minuta. Desno je Krajačev kuk, 30, 0,30 piše, znači pola sata vjerojatno. A ovdje se ide do Velikog Lubenovca. Iz tog smjera smo mi stigli 1 sat. I sad idemo ovdje prema Krajačevom kuku. Znači, mi skrećemo ovdje desno. Evo ga, veliko raskrižje. Označeno savršeno. Penjamo se i evo ovdje imamo pogled. Vjerojatno je ovo gore Krajačev kuk. Vidjet ćemo, ali mislim da je to to. A evo ovdje predivan pogled. Vidite kolike su to stijene, kameni. Imamo ovdje dolje. Pa sve gore. Dobar. S tim da mi sad idemo još ovdje malo lijevo i onda idemo vjerojatno po ovom vrhu gore do samog vrha. Evo, to sam vam htio pokazati. A mi idemo evo po ovakvoj stazi. Kameni su. I oznake označeno je savršeno. Idemo ovdje i tu će sad biti još jedna staza s lijeve strane, koja se spaja i obje staze vode
do vrha Krajačevih kuka. Evo, to će vjerojatno biti negdje ovdje lijevo. Vidjeti gdje je oznaka sljedeća. Ha, tu. Tu se ide. Ide se ovu dolje. I onda vjerojatno neko to ovdje gore. Evo, naš cilj. Vjerojatno. Pa idemo sad do vrha Krajačevih kukova. Penjemo se, evo ga, vidite. Vjerojatno ovdje ispred je sam vrh. A mi se evo ovako penjemo. Po tim kamenim stjenama. I evo, odavde smo stigli. Neću se nešto puno fokusirati na panoramu, jer s vrha će sigurno biti najbolji pogled. A evo, samo malo ovako da vidite. Da vidite naš cilj. Tu ravno ispred. Evo, već sad je lijepo. Sad se lijepo vide kukovi. Evo, pa idemo dalje prema vrhu. Da, evo nas, Krajačev kuk. 1659 metara. Vidite? Evo ga. Tu smo. Ovdje odmah pokraj natpisa se nalazi žig. Vidite? Znači tu je žig. Krajačev kuk. I sad ono najbolje. Panorama. Evo ga. Vidite kakav je ovdje Velebit. Sve bijeli. Sve su bijele stjene. Evo ga. Pogled na istok. Evo ga. Tu je sve kamenito i zimzeleno drveće. Pogled na sjever. Ovako da se približimo ovdje. Da se bolje vidi pogled na sjever. Evo, tamo se vidi rijeka. Ja ovako vidim, nadam se da će se na kameri nešto vidjeti. Vidi se rijeka, desno se vidi Gorski kotar. To je dijelovi iznad Crikvenice i Novog Vinodolskog. Onda ovdje u blizini vidimo Velebit i dolje vidimo Krk i Bašku vodu. Ovdje dolje ovo gdje je plavo more. Tamo u daljini vidimo rijeku i Opatiju. I dijelove već Učke i Čičarije. Čičarija i lijevo Učka. I onda imamo Cres. Cres se vidi, lijevo ovo od Krka, u daljini. Evo već sad je pogled na zapad. Vidimo more. U blizini vidimo Velebit, naravno. Ovdje već negdje počinje Lošinj, mislim da bi ovo mogla biti Osorščica na Lošinju. Ovaj otok tamo u daljini šta vidimo. I onda opet ovdje u blizini obranci Velebita. Sad idemo malo ovdje da se opet bolje vidi. Sad već idemo prema jugoistoku. Jugoistok, tamo negdje je dom Alan. Iza tih stjena vjerojatno. I lagano idemo pogled prema jugu. Tamo negdje je vrh Zečak. I južni vrhovi Velebita. Ova stjena ravno ispred nas, to je Veliki Kozjak.
Imate video, pogledajte u mojoj playlisti, bili smo i na velikom kozjaku. Obli kuk, ovo ispred. Dolje ova livada, vidite. To vam je veliki lubenovac i pastirski stanovi. Znači tu dolje smo se parkirali. Točno negdje na ovom desnom rubu velikog lubenovca. Znači preko šume, po kraju ovih kukova i ovako i na kraju iz ove tamo strane smo stigli. Tu smo jedan krug oko Krajačevih kukova napravili. Evo, znači lubenovac i veliki kozjak. Evo, pokušat ću vam i s prstom pokazati. Veliki kozjak. Tu smo bili. Spektakularno. I sad već opet tamo vidimo u daljine Liku. I to je već pogled na istok opet. Evo ga. Znači ovo je pogled s Krajačevih kukova. Jako, jako lijepo. Jako lijepo. I nije preteško. Ima nešto malo ovdje po kuku penjanja. Ali jedan od lakših kukova. Kukovi su inače uvijek, pa rekao bi, jako teški. Kukova nemamo laganih, imamo samo manje i više teških kukova. Evo ovdje Kvarner. Ovo je valjda najbolji dio. Kvarnerski zaljev, Lošinj, Cres, Učka, Čičarija, Krk, Rijeka, Gorski kotar, Novi Vinodolski, će vidi se sve. Plus ovdje se vide predivni ovi bijeli vrhovi Velebita, unikatni, sa zimzelenim drvećem. Spuštamo se s Krajačevog kuka. Evo zanimljivi ponor. Vidite stijene kako su pravilno okomite izborane. Evo ga, sad se spuštamo. Opa. Ovdje s Krajačevog kuka. Vidite kako on to izgleda. Malo pokažem. Provalije imamo razne. Kolike su to stijene. Evo još bolji pogled. Mi po ovom vrhu kuka idemo samo dolje, dolje, dolje. Po kamenima. Treba bi držati za kameru da ne moramo ruci držati. Po ovakvim stijenama. Lijepo, lijepo. Malo pokazati i onda ćemo zaustaviti snimanje, jer teško je s jednom rukom snimati dok se spuštam. Evo malo da vam dočaram doživlje. Lijepo. Koliko je dolje duliba, udubina, šta već, ponor.
kamenje koje pada skuplja se na sredini. Možda niti ne skužite koliko je, ne znam, 5 cm desno je provalija, ogromna, kamen ravni po kojem hodamo i tako, zna biti svakako. Evo sad ste malo vidjeli, ovdje sad laganiji dio jer ne možemo nikud pasti. Još jednom kozjak, krajačev kuk. Idemo dalje, spuštamo se. Sišli smo s krajačevog kuka. Evo, treba paziti, dosta je strmo i kamenito i svašta. I sad smo na Premužićevoj stazi. Vidite, ova široka staza u kamenu, to je Premužićeva staza. Evo ga. Da vidimo i oznake. Alan je iza nas. Naprijed ne piše kuda i Krajačev kuk je desno. Od tamo smo stigli. Evo ga, sad smo na Premužićevoj stazi. I idemo dalje. Krećemo se Premužićevom stazom i za sat je jako lagano. Ne znam da li ima težih dijelova. Evo ovdje jedna lijepa udubina. Evo pa je pokraj Premužićeve staze. I staza vam ide jako, jako blago. Kad bi bili strmi dijelovi, onda naprave onako ko serpentina na cesti. Idete cik-cak i sve lagani usponi i spuštanje. Nema strmi dijelova. Pa sad nastavljamo dalje Premužićevom stazom. Evo vidite, lijepo je. Jako je lijepo uređeno, može se i brzo hodati. Nema uopće problema. To je više šetnja nego planinarenje. Zato je puno ljudi ide Premužićevom stazom. Ima nešto kamenja, ali čak su i veći kameni razbijeni da bi bili sitni i da bi staza bila ravnija. Znači super je. Onda ovako imate sa strane zagledati. Stijene, kamenje, šumu. Znači još jedna zanimljiva staza je da je staza u šumi. Manji dio je za sad bio van šume. A sve ostalo je ovako šumovito. Tako da vas štiti i od sunca. Opet stijene. Vidite kako je posloženo lijepo. Idemo između dvije stijene velike. Lijevo je zidić od kamenja napravljen, desno je staze sa sitnim kamenjem potaracana i tako. Evo jedna tabla. Život u pukotini. Ovdje ćemo izgleda proći pokraj jedne ponikve. Vidite kako je lijepo po stazi hodati. Puno ljepše nego po kukovima, po kamenju. Evo mali uspon. Ovdje čak ima malo uspon, inače nema ni takvih uspon. Ali, ovaj će opet ravni dio.
Evo, tu smo oko jedne ponikve prošli. Stvarno za razgledavat predivno. I opet vidite lijepo uređena staza sa sitnim kamenčićima. Desna stjena, lijevo je ponikva. Sada vidimo šta će biti nakon ove ponikve. Malo smo na suncu, kratko trenujemo. To je kao što sam rekao i opet ulazimo u šumu. Evo jedan kao mostić. Lijevo i desno kamenje. I sad smo opet u šumi. Sad je drugčiji okoliš. Mužićeva staza. O, opet neke stijene. Opet pogleda. Opet jedna ponikva. Vidite, poke kakve stijene lijepo prolazim. Sad ću vam dolje pokazati. Evo. Vidite gdje je ova jela izrasla. Znači stanete, razgledavate. Lijepo, lijepo. Pa ispred nas vidimo neki vrh. Sad ćemo već doći do nekog dijela Crikvena, tako nešto piše na karti. Ovaj dio od Alana prema Zavižanu ili obrnuto kako hoćete piše da je najljepši dio Premužićeve staze. Znači ovo sad što gledamo, to je najljepši dio Premužićeve staze. I još ovaj sad će vjerojatno doći najljepši dio kod tog vrha Crikvena. To je moje očekivanje, ne znam, ja evo prvi put idem ovom stazom. Jako je lijepo i lagano. Sad opet lagano penjemo. E, sad ću malo zaustaviti video, pa opet kod zanimljivog dijela opet nastavljamo snimati. Penjemo se prema vrhu Crikvena. To je vjerojatno ovdje gore negdje. Kod ovih stijena. Iako mi ne idemo na vrh, ali prolazimo jako, jako, jako blizu vrhu. Staza je dalje lijepa. Široka kamena. Evo malo smo se izdigli iz šume. Imamo pogled na kukove. I sad vjerojatno isto će biti dobra staza, iako je izgleda strmo, ali staza je tako napravljena da ide cik-cak, pa uglavnom nije strmo. Lagano se uspinjam. Vidite kako idemo. Lijevo desno. Ovdje prolazimo između ove stijene. Evo ga, da vidimo prolaz. Još pogled jednom. Evo, lijepo, Velebit. O, ovdje su stepenice. Evo nam kameni stepenica. Ovo je stvarno lijepo. Crikvena. Da je slikamo s mobitelom.
Smile. I sad idemo stepenicu po stepenicu. Opala. Ko zna kakav je izlaz gore. Ovdje je stvarno spektakularno, nadam se da dobro vidite. Unikatni doživlje. Između dvije velike stijene po stepenicu. Takvog dijela nema nigdje. Ovdje je vrh Crikvena. Vidite na ovom kamenju crte. Znači može se pre gore. Ali mi ne idemo, to nam nije jedan od ciljeva. Mi idemo ovdje. Prema Rosijevoj kolibi. I onda do vrha Gromovača. Da vidimo prolaz na drugu stranu. To je valjda najljepši dio, ovaj vrh Crikvena i ove stepenice. Prolaz kroz Usjekojno. I ovdje je izlaz. Puštamo po serpentini. Kako ćemo doći tamo? Tamo negdje trebamo doći. Ide, ide staza sigurno. Dobro. Evo ga. Kak lijepo ide, cik cak. Ovdje je pogled spektakularan. Sad ćemo vidjeti šta hodam. Sad ćemo tu stati. Evo ga, imamo pogled na more. Na Lošinj. I ovdje u blizini, na Velebit, na ove razne stijene. Tu i malo vjetar puše. Sad idemo negdje tamo, kroz ove bijele stijene. Staza cijelo vrijeme uređena. Opa, još bijeli stijena na desnu stranu. S
ulicu ako malo stanete pa razgledate. Evo ga. Atrakcija. A sve je masivno. Teško je to predočiti na kameri. A ovako uživo to vam sve je ogromno masivno. Daleko. Pogodi daleki. Provalije duboke. Stijene velike. Na kameri to izgleda onak normalno. Evo ovdje kod vrha Crikvena. Sve ćete prohodat za mnom. Nećete uopće morati ići, premožit će on stazom. Desnu stranu. Kako se to vidi na kameri? Vidimo ovako vrh. Onda ćemo malo spustiti. Da vidimo dolje podnožje. A dolje je medveđi luk. Dolje medved spava. Još jedan prijevoj. Put u podzemlje. Infotabo. Brojni ulazi u tajanstveno podzemlje sjevernog Velebita. Aha, tu je puno jama. Valjda ovdje dolje bio je medveđi luk. Koliko ja to vidim, ovo mora da je taj najljepši dio Premužićeve staze. Jer ovdje stvarno ima svega. Od pogleda u daljinu, do stijena, do ponora. Nema čega nema. Sad se malo spuštamo. Crnogorice, lijepo miriši. To borovini. Kao da smo na nekom otoku jadranskom. Terasu ima. Stvarno divno. Sad odako smo stigli. Još jedan spektakularan pogled. Idemo desno. Idemo sad ovu poniku. Evo, stigli smo.
Vidite gore, gore se vidi zid bijeli kojim smo stigli. O, i neko je na vrhu crikvena izgleda. Vidite gore crveno. Neko se penje. Ima još planinara. A sad mi idemo dalje prema ovom stazom. Prema Rosijevoj kolibi. Koliko vam snimam, sigurno ću potrošiti bateriju. Ovo ćemo puniti kameru. Spektakl. Gdje drveće uspjeva, ha? Šta je sljedeće? Dugo nije šuma bilo. Da se malo maknemo sa sunca. To bi nam trebalo sljedeće. Evo šume. Raznolikost. Ide kao po željama. Sad smo malo u mraku. I ovdje sad pokre stjena idemo desno. Sad ćemo malo zaustaviti snimku. Evo. Vidjeli ste pa vjerojatno najljepši dio Premužićeve staze. I još jedan lijep dio Premužićeve staze. Vidite. Zeleno-bijelo. I sad smo, kažu, planinari s kojima smo se mimo išli. Na 5 minuta do Rosijeve kolibe. Vidite. Kako Crnogorica uspjeva. Idemo još malo ovom stazom. Premužićevom. Ovdje je opet lijepo. Idemo uspona. Ravno. Pogled. Ovdje je stvarno najljepši Velebit. Znači, Premužićevom stazom od Zavižana do Alana. I to vam je to. Mi idemo obrnuto. Mi idemo od Alana prema Zavižanu. Gdje je ta koliba? Opet ljepote. Opet ljepote. Nadam se da vi to vidite. Ja hodam pa se manje koncentriram na snimanje. Ali evo, tamo je staza. Vidite vi to.
U povratku ću ja više razgledavati, a manje snimati. Tako da sad vi uživate, u povratku ću ja uživati. Evo ga još jednom. Idemo dalje do Rosijeve kolibe. Prvi pogled na Rosijevu kolibu, vidite. Evo, znači stigli smo gotovo do Rosijeve kolibe. Od kamena sa metalnim krovom. Lijepa kućica ovdje usred bijelih stijena. A mi idemo tamo negdje desno još. Ovom Premužićevom stazom prema Gromovači. Evo, a sad idemo do Rosijeve kolibe. Evo, još jednom da vidite. Pa idemo tamo do kolibe. I sad smo ispod same kolibe, evo ga. Vidite, Rosijeva koliba. Ovdje je hranilica za životinje. Metalna. Mi idemo putem do Rosijeve kolibe, da vidimo šta piše na njoj. Evo sad vidite hranilicu. Sad se super vidi. Ovo je to. I idemo ovdje lijevim putem do kolibe. Evo ga, već piše. Rosijevo sklonište. Ja već vidim, ne znam za vas. Sad ćemo sve pročitati šta piše. Planinarsko sklonište, Rosijevo sklonište. 1580 metara. Planinarsko društvo Gromovača Otočac. Sve se vidi. Info ploča. Još jedan natpis. Pauzirajte, pročitajte. Ovo je pogled sa Rosijevog skloništa kolibe. Vidite gdje je WC na stijeni. Evo pogled. Još jednom. Šta imaš ovdje? Može se skroz okolo. Gore je stijena. Pogled na more, na neki od otoka. Evo ga. Znači tu smo. Tu je Rosijevo sklonište. Vidite i mene. Da znate da sam ja tu. Evo ga, Rosijevo sklonište. I ovdje dolje pogled. Planinari, prirodoslovci i znanstvenici. Ivan Gojtan, akademik Branimir Gušić. Dragutin Hirc. Miroslav Hirc, Ivo Horvat, Ivan Krajač, Vjekoslav Novotni, Josip Pasarić, Josip Poljak, Ante Premužić, Ljudevit Rosi, Radivoj Simonović. Otkrili su nam ljepote Velebita. Povodom 20 godina Velebitskog planinarskog puta postavlja 2. rujna 1989. Planinarski savez Hrvatske. Evo ga. Rosijevo sklonište. Evo gdje smo? Usred.
usred Velebita i divljine. Kamenje, more, sve vidimo. I sad idemo dalje prema našem konačnom cilju, vrhu Gromovača. Imamo još jedan mali dio Premužićevom stazom i onda se odvajamo prema vrhu, posljednji uspon. Evo ga, pa idemo dalje. I još jedan predivan pogled sa Premužićeve staze. Vidite. Još jedna velika ponikva. Skroz je obraslo drveće, što je iznenađujuće. Na takvom kamenju da drveće uspije. Evo ga. A mi smo sve bliže skretanju za Gromovaču. Evo ga. Idemo dalje, Premužićevom stazom. Vjerojatno nakon ovog ponora skrećemo lijevo. Staza je znači spektakularna, lijepa je, stvarno vrijedi obić, evo ja sam isto prvi put. I nije teško, lagano je, uređeno je, a pogodi su nevjerojatne. Idemo dalje. Moramo paziti da ne padne. Visoko. Evo tako. Sad se vidi stav. Neka stjena nas drži. Teško graditi, a nama je sad lagano prolaziti. Opa, evo nam odlika. Mali Rajinac. Desno. Taj vrh smo već posjetili, imate također u playlisti, pogledajte. A ovo lijevo piše. Kozjak. Lom. Lom. Ne znam, još je nekakvi kozjak isto desno. A mi idem po ravna navigacija, ali mi vjerojatno idemo ovdje lijevo. Vidimo. Da. Tu idemo lijevo. Aha. Ne znam, je lijevo Premužićeva staza ili nije. Je, lijevo je. Znači mi nastavljamo dalje Premužićevom stazom. Mi nastavljamo lijevo Premužićevom stazom i onda samo mali, mali završni dio je uspona Gromovača. Tako da ne bi trebalo biti tako teško kao što ja sam mislio da će biti uspon na Gromovaču, vjerojatno teži. Ali ako ćemo cijelo vrijeme hodati Premužićevom stazom, onda bude mali odvojak staze, neće biti preteško. Premužićeva staza je ovaka. Evo još pogled. Stopovi ne padnu. Vidite dolje dolinu, travnatu, tu medvjed dođe jest.
Probijamo se stazom. Dalje, dalje. Evo ga. Sad ćemo opet malo pauzirati snimanje, idemo dalje prema vrhu Gromovača. I dalje smo na Premužićevoj stazi. Evo još malo pogoda prema moru. Sunce je jako. Sredina dana je. Evo ga, nastavljamo dalje. Vidite, predivni pogodi. I sve smo bliže usponu na Gromovaču. Pa idemo dalje. Idemo, idemo i dalje. I evo još malo Velebita. Evo jedan malo drugačiji obronak. Bijeli sa svjetlo-zelenom travčicom. Evo ga. I idemo dalje. Iza ovog brda bi mogla biti Gromovača. Vidjet ćemo. Evo ga. To vam je pogled. Staza je dobra i dalje. I sve smo bliže cilju. HPD pliva. Evo neka oznaka. 50MX. Malo prije smo prošli najvišu točku Premužićeve staze. Znači ovdje tamo, odmah iza. Ovdje ulazimo u tunel od raslinja. Dobro. Nema baš natpisa Gromovač, ali... Evo, strelica za Rosijevu kolibu. Ovo, evo i strelica Gromovača. Pa, to je valjda to. Zavižen ravno. Gromovača gore. Onda ovaj vrh koji smo vidjeli je vjerojatno Gromovač. Ne iza njega. Evo ga, idemo sad posljednji uspon do Gromovače. Zadnji metri uspona su jako strmi. Vidite, imamo ove metalne šiljke. I penjemo se. Pa gotovo, pa okomito. Evo, to počne ovdje. Do tut je normalan put. Evo, i onda ovaj zadnji dio. Je, evo ga, jako strmo. Jako strmo, gotovo pa okomito. Naravno, penjamo se i rukama i nogama, tako da ne mogu snimati, ali evo, samo da vidite uspon. Pa idemo sad do vrha. Da, i evo nas. Kod Gromovače, evo odmah ovdje se nalazi žig. Odmah čim dođete. A mi sad idemo ovdje još do vrha. Evo, moja torba je već stigla. I to vam je... Gromovača, 1676 metara vjerojatno. Evo vidite. I sad ćete vidjeti pogled. Sve se vidi. Evo ga, Kvarner. Gore rijeka. Otok Krk. Baška voda. U daljini. Učka, otok Cres, Rab, Rajska plaža, imamo super pogled na Rajsku plažu, dolje se ljudi kupaju. Evo, tu je negdje Lošinj, mali Lošinj, znači pogled na zapad. Ovdje bi pak počeo. Vidite i Velebit.
panorama. Istok, sve bijeli vrhovi Velebita, znači od tamo smo stigli, Premužićevom stazom. Vidite, ovdje je sve bijelo. To je Gromovača. Sve oko Gromovača je bijelo. Još jednom pogled prema moru. Ovdje dolje je lijepo mjesto za otić i stati. Baš vodi staza, tamo se valjda ljudi slikaju. Dođete tamo i onda se slikate, odavde vas slikaju. S pozadinom Velebita. Ili od dolje vas slika, a ne sumnjam, to je loši, ovo je bolja slika. Evo, ovud smo stigli, znači, malo se i vidi staza, vidite. Sad ću vam rutu pokazati, ako sumnjam da će se vidjet nešto. Jako je sunce, 2 sata, 2 sata i 20 minuta. Ali evo, nalazimo se točno na vrhu Gromovača. Evo, točka. Sad ću malo udaljimo. Ovo je sve što smo prošli. Dosta smo se nahodali. Stigli smo od Velikog Lubenovca, preko Krajačevih kukova do Gromovača. To je, a taj vrh je valjda najudaljeniji i tamo od Zavižana na sjever je daleko i ovdje na jug od Alana je daleko. Ali zato imamo Premužićevu stazu koja je poprilično dobro uređena pa se kroz nju može proći. Evo ga. Sad ja idem uzeti žik, idem se slikati i onda ćemo se još vidjeti jednom i povratak. I evo ga, ja sam se slikao, uzeo sam žik, vidite Gromovača. Evo, sad ćemo malo zajedno još razgledati. Sad ću vas ja ovako, tu ćemo. Ovako, da ne smeta mikrofon. Evo, da vidite gdje se to nalazimo. Usred Velebita. Ovako. Sunce je jako, jako. Nadam se da nećemo previše izgorjeti. Evo, moram vam pokazati sve. Žik sam uzeo, slikao sam se, sad ćemo još ovako. Evo, vidite mene. Tako sad. Evo je mene ovdje. Najbolji vrh na Velebitu. Evo, Gromovača. Nadam se da vidite. 1676 metara. Evo, sad ste me vidjeli cijeloga. Vidite te otoke. Znači, super. Kažem, ha?
jedan od najspektakularnijih vrhova ovdje na Velebitu. A i najtežih jer morate daleko hodati, iz kojeg god smjera dolazili. Malo testiramo moju opremu. Gimbal, stalak. Hoće li nam izdržati vjetar. Evo, sve smo to testirali. Najljepši kadar, desno Krk, u sredini Lošinj, Cres, Rajska plaža, Rab, ispod je Gromovača. I evo ime, još je. To je taj vrh. Sve smo obišli. Sjeverni Velebit. Obiđen cijeli. Sad se samo nadam da ću se uspjeti spustiti. Ovdje je jako, jako strmo. Imamo one šiljke zabodene u kamenje. Tako da, bit će zanimljivo spuštenje. Ali evo ga, sad ćemo tu dolje, idemo natrag, vraćamo se, spuštamo se. Evo ga. Spektakularno. Natrag do Premužićeve staze. Evo, sve smo snimili i idemo spuštanje. Evo ga, sad ću vam pokazati spuštanje. Ovdje je još dobro. Ovdje je još dobro. A sad ovdje će početi uskoro. Jako, jako, jako strmo. Tu ću morat prestati snimati. Ima oni štangi u kamenu. Mislim da sam vam to već rekao. Tako da, jako teško. Evo vidite to, spuštanje. Evo već ovdje je jedna štanga, šipka, vidite. Tu. Skroz se moramo ondje dolje spustiti. I ove štapove. Tako da mi je jako teško snimati. Preko ove prve štange. Idemo dalje. Evo ga. E, sad ovdje počne. Ovdje počne sami šipka. Smo još nakosili kut prema dolje. Evo ga. I sad ovdje je taj najstrmiji. Evo vidite, ljudi niti ne idu gore. Tako je strmo. Vidite, štangi hrpu. Evo ga. Sad ću ja prestati snimati i idem se tu dolje spustiti. Evo ga, sišli smo i preživjeli smo ovaj strmi dio. I sad nastavljamo ovdje malo još dolje do Premužićeve staze, ali sad je već puno lakše.
Ima ovih nekih 20-ak metara uspona po veoma, veoma strmom dijelu. A tako da ili odite jako pažljivo ili nemojte ići. To vam ja preporučam sad. Kako hoćete. A po Premužićevoj stazi je lagano. Po Premužićevoj stazi je lagano. Dobro, ima dosta hodanja, ali dobra staza je lagano, tako da se može. Jedino ovdje do vrha Gromovača. Ovaj uspon je malo teži. Evo ga. Evo još jednom da vidite. Znači gore smo bili. Gore je vrh Gromovača. I sad idemo ovdje dolje do Premužićeve staze. I onda do Rosijeve kolibe. I natrag onim predivnim dijelom. I do automobila. Do Velikog Klubenovca i do automobila. Evo, idemo dalje, spuštamo se. I evo nas opet na Premužićevoj stazi. Evo tu gore spustili smo se sa Gromovače. Vidite natpis. I sad idemo ovdje natrag prema Rosijevoj kolibi. Evo. Nisam gore ništa komentirao, ali sigurno ste vidjeli. Neki stranci ne znaju hrvatski. Na engleskom priča. Penju gore Gromovaču s djecom. Ne znam. Dijete vjerojatno između koljevci, između jedne i dvije godine možda ako ima. Ako je toliko, možda i mlađe. Ovdje po vrućini i suncu. Oni na Velebitu penju Gromovaču gore. Di nikome ne bi preporučio po onim šiljcima. To ni, mislim, neću nikog osuđivati, ali... A kako takvi ljudi preživljavaju, ja ne znam. Evo još gore i vidite. Gore, otac na Gromovač. U Koljevci. I još imaju uz to jedno dijete. Ha, ne znam, možda 4-5 godina. Ako ima. Ovdje tu za nekog u formi teško. Teško hodati. Pa imate, ne znam, 10-ak kilometra i više hoda. I onda još penju takve stijene. Ha, ne znam. Svako za sebe odlučuje. Ali malo mi je to. Malo mi je čudno ići. Usred ljeta. Ovdje na 1600 metara. S djetetom u Koljevci. Nije baš pametno. Ha, eto. Preživljavaju. Ne znam do kada, ali preživljavaju. Evo, a mi sad idemo dalje prema Rosijevoj kolibi i onda idemo dalje prema Alanu i skrećemo dalje prema Velikom Lubenovcu. To su naši cilje. Ovdje uživajte još malo s Premužićevu stazu i idemo, vraćamo se. Evo, tu su isto spektakularni pogledi, ako ste već puno toga lijepoga i vidjeli. Dolazimo do najviše točke Premužićeve staze. Evo ga, nalazite se na najvišoj točki Premužićeve staze. Pauzirajte, možete vidjeti tehničke podatke i sve. Evo. Dužina 57 km, 16 km u Nacionalnom parku Sjeverni Velebit, 1,20 m prosječna širina, najviša točka 1630 m, znači tu smo mi sad. Najniža točka 920 metara Baške Oštarije. Prosječni nagib 10%, najveći nagib 20%, sedlo Crikvena. Crikvena, Nacionalni park Sjeverni Velebit. Crikvenu ste vidjeli kad smo išli gore. Građena 1930. do 1933.
PSH. Vidite, znači tu je ta najviša točka. Ništa posebno. Nalazimo se pokraj nekog malog rasulja. Evo ga. Pa idemo dalje prema Rosijevoj kolibi. Vraćamo se, opet smo stigli do Rosijeve kolibe. Evo, kad smo išli gore, jedno vam nisam pokazao unutrašnjost. Sad ću vam pokazati. Vidite, imate metalnu. Ovo sa natpisima. U, koliko naljepnica. Svi su tu bili. I unutra, evo, imate, ne znam koliko će se vidjeti, ali ima peć, ima malo drva, stol, prozor i vjerojatno krevetna kat. Evo, i tu se može spavati. Evo ga. Znači, super. Ovdje na sred Velebita. Evo, vidite i mene sa mojom ovom kapom. Evo ga. Sad sam vam pokazao unutrašnjost. I sad idemo ovdje tamo dalje. Još jednom da vidite more. WC. I to je znači to. Malo sam ja ovdje sjeo. Napunimo baterije. Pa idemo dalje. Evo jedan prizor zanimljivi. Vidite ko nas gleda. Gore je divokoza. Kud se ona penje, ha? Evo ga. A mi se ovdje nastavljamo spuštati. Evo ga. Ovdje je sad onaj vrh. Negdje. Crikvena. Evo još jednom. Vidite ju? Divokoza. Mi idemo ovdje. Evo tu gore je vrh. I u povratku prolazimo pokraj ovih stjena spektakularnih koje smo vidjeli kad smo išli gore. Evo je pogled na more i obronci. Znači, ovo vam je, ovdje ja mislim neki onaj vrh, možda i one stepenice kojih nismo već prošli. Da, ne, one su bile neke manje. Ovdje su one duge, ja mislim. Da, tako da evo ga, idemo dalje. Te stjene. I tu lijepo vodi staza. Spektakularno. Tu bi, tu čak cijelu stazu da vam snimim, bilo bi okej. Jer sve je lijepo. Sve stjene, pogledi, šume, more, sve je lijepo. Ali evo, idemo dalje, spuštamo se. I prolazimo pokraj ovog najvišeg vrha tu, u ovom dijelu, Crikvena. I sad se spuštamo s onim preko onih stepenica. Tu ste vidjeli dok smo išli gore. Lijepo smo se penjali ovim stepenicama između ove dvije stijene predivno. Alan piše, piše Alan. I kad smo išli gore sam snimao, sad moram biti pažljivi. Evo ga. Idemo, vraćamo se i dalje. I sad imamo prolaz ovdje kroz trnje i malo se ipak penjamo. Neko trnje i cvijeće i svašta. To smo sad ovdje pokraj Krajačevog kuka. Idemo s Premužićeve staze.
ali drugim putem, ne onim kojim smo išli gore, nego nešto niže. Sa staze smo se skrenuli i vraćamo se ovuda. I sad ćemo tu negdje doći na onaj put zajednički kojim smo išli gore. Sad će se tu putevi spajati i dalje samo imamo ovdje smo se malo penjali, a sad dalje imamo samo spuštanje skroz do automobila. O, evo i onog velikog raskrižja. Veliki Lubenovac, 1 sat. To nije baš 1 sat, trebalo nam je oko 40 minuta gore. Onda sigurno nam ni dolje neće trebati puno, puno više. E, ovdje tamo smo išli, Krajačev kuk, pola sata. A sad smo stigli ovdje s Premužićevog puta, 15 minuta. Evo, sad smo tu stigli. I idemo dalje prema Lubenovcu. Evo, još nije ni tak kasno, a već je mračno. Ovo je sjeveroistočna strana i tu izgleda sunce prije zađe. Idemo, samo se spustimo i to je to. Pa spuštamo se i dalje. I evo nas, stigli smo s vrha Gromovača. Evo tu nam je automobil. Ovdje vidite veliki Lubenovac, dolinu i lijepo sunčane vrhove. Evo, stvarno prekrasno. I sad ćemo. Sad ćemo zaustaviti navigaciju kao i uvijek. Pa da vidimo koliko smo prohodali. Ovo crveno je sve što smo prohodali. Nadam se da vidite. Da provjerimo da li snima. Crveno, vidite. Tu smo bili na Gromovači. Pokraj Rosijeve kolibe. Sad ćemo zaustaviti. Spremno. I ovako. Vrijeme hoda 3 sata 52 minute. 13,6 km, 3,5 km na sat. Profil uspona 520 metara gore, vjerojatno isto toliko dolje. Evo, najveći uspon je do Krajačevog kuka. Do našeg prvog cilja. Evo, to bi bilo to. Gromovača obiđena. Nadam se da vam je video bio prekrasan, jer imali smo Premužićevu stazu, vrhove, pogled na more, na ove doline prekrasne, stijene, nema čega nije bilo. Predivan izlet. Gromovača je jedan od najboljih izleta na Velebitu. Preporučam svima. Malo je dalje i vrh, do samog vrha je malo penjanja, ali inače super. Znači, ako vam se svidjelo, kliknite like, pretplatite se, pogledajte još neki od vrhova iz mojeg serijala, svi hrvatski vrhovi. Stavimo ovako mikrofon. Sad ćete me još bolje čuti. Pogledajte neki još video iz serijala Svi hrvatski vrhovi, imate dolje ispod videa playlistu. Ja obilazim sve hrvatske vrhove. Ako ste u mogućnosti, donirajte ko euro, kunu, dolar, bilo šta. Skupljam fond za Južnu Hrvatsku. Znači, ja sam iz Hrvatskog Zagorja da bi obišao Dalmaciju, Dalmatinske otoke i to su sve vrhovi iz Hrvatske planinarske obilaznice. Dosta je skupo. Moram platiti smještaj, trajekt, prijevoz, cestarinu. Sve me košta, pa ako možete donirajte ko euro. Dolje ispod videa vam je link. Evo, to bi bilo to za danas. Nadam se da ste uživali u Gromovači, u Lubenovcu. Evo, tu gore smo išli do preko Krajačevog kuka. I to bi bilo to za danas. Evo, vraćamo se ovud gore. Pozdrav! Evo, da ovako mahnem.